poslodavaca, Hrvatska gospodarska komora, Hrvatska obrtnička komora, svi su bili na sastanku. Teme naravno bio je rast koji pogađa naše poduzetnice i poduzetnike, prije svega iz perspektive poduzetništva, ono što se događa proteklih tjedana, posebice u gradu Zagrebu je nedopustivo. Dopustite da se, naravno da smo i predočili kako i na koji način namjeravamo ići dalje. Naravno da ćemo u kontekstu mjera koje donosimo misliti i na poduzetništvo. I to je ono što će se dogoditi. Posebice u segmentu naših mogućih alata na tu temu. Dopustite da se referiram na temu koja je ovih dana aktualna, pitanje je zapravo novih cijena koje se šalju poduzetnicima, prije svega na području grada Zagreba. Ono što ću jasno poručiti gospodinu Tomaševiću, Zagrebačkom holdingu i ekipi koja trenutno vodi gradsku plinaru Zagreb, je da su onog trenutka kada su preuzeli odgovornost za grad Zagreb, preuzeli odgovornost isto tako i za gradsku plinaru. Neovisno o tome tko je bio direktor gradske plinare do prije mjesec, dva, tri, četiri ili pet mjeseci. To je potpuno nebitno. Ako se ne varam, u mjesecu lipnju prošle godine imenovan je predsjednik uprave Zagrebačkog holdinga. Tog trenutka su se vjerojatno počeli voditi i razgovori sa društvima koje su u vlasništvu Zagrebačkog holdinga. Tog trenutka je netko trebao reći da nedostaje 600 gigavat sati plina gradu Zagrebu, da zatvori, odnosno gradskoj plinari, da zatvori potrebe prema poduzetnicima do kraja mjeseca travnja. Tog trenutka cijena plina je bila nekoliko puta niža nego je danas. Tog trenutka gradonačelnik i njegov tim su trebali reagirati. Dakle, da li je iko ikad mene pitao što se dogodilo sa INOM 2003. godine, kada smo krenuli privatizaciju, i na što se događalo 2009. godine, svi me pitaju što se događa danas. Je li točno? Pa ja vas molim da se na isti način onda ponašaju svi ostali dionici u sustavu.